Zagreb, 3 mjeseca nakon olimpijskih igara i 1300 km dalje od Londona. Grada u kojem je hrvatska vaterpolska reprezentacija cijelu naciju učinila ponosnom. Danas su se osvajači zlatne medalje ponovno okupili uoči prve reprezentativne utakmice nakon tog sjajnog dana u Engleskoj. I mediji su tu kako bi popratili najuspješniju hrvatsku reprezentaciju te ispratili svoje nove heroje na put prema obrani teško stečene titule najboljih na svijetu. Riječ je o subjektivnoj i kontroverznoj tituli, oko koje rasprave mogu trajati danima. No želite li opisati nedavne svjetske i europske prvake, te olimpijske pobjednike? I nemate previše izbora. No ovi će vam sportaši reći kako je ostanak na vrhu jednako težak kao i put do njega. A danas su u gradu njihovi ljuti protivnici, Crnogorci, spremni za prvu utakmicu svjetske lige i željni osvete za poraz u poluzavršnici olimpijskih igara. Sve je to dobro poznato ovoj reprezentaciji koja je davno postala trofejna lovina. A kako biste mogli cijeniti sve ono što su ovi mladići postigli, najprije morate razumjeti sport u kojem dominiraju i napore koje ulažu kako bi postigli tu razinu. Ovo je priča o najboljoj vaterpolskoj reprezentaciji na planetu. Ovo je priča o Barakudama. Uživajte u ovim slikama. Ajmo, to je gol! Fantazija! Sad možemo reći, Hrvatska je olimpijski pobjednik! Hrvatska vaterpolska reprezentacija trenutno prolazi kroz iznimno uspješno razdoblje. Odličja i počasti reprezentativnom nasljeđu izloženi su u prostorijama Hrvatskog vaterpolskog saveza. Virtualni je to muzej njihovih postignuća te neprestani podsjetnik na činjenicu da su očekivanja u njihovu slučaju uvijek golema. Možda zvuči nepravedno da jedna tako mala zemlja očekuje tako puno od svojih reprezentativnih igrača, no Barakudama to ni najmanje ne smeta. Ponosno će vam istaknuti kako je tajna njihove prednosti pred protivnicima ta da nema tajne, tek naporan rad. Fizički su zahtjevi vaterpola nezamislivi. Riječ je o sportu koji zahtjeva brzinu, snagu i okretnost. Osim toga, igrači moraju biti iznimno izdržljivi i istrajni. Tijekom jedne prosječne utakmice vaterpolist ispliva nevjerojatnih 5 kilometara. Pa ipak, plivanje nije ono što ovaj sport čini fizički i mentalno najzahtjevnijim sportom na svijetu. Ono što se događa ispod vode, to je stvarno svima je najzanimljivije. Ispod vode je katastrofa. Ima kontakata koji su stvarno teški i opasni, a dopušteno je sve. Ima svoje pravilo koje šta god se dogodi u bazenu, ostaje u bazenu. Svašta se može dogoditi u svakom slučaju. Može doći do ozljeda, to je sve normalno, tako to se događa gotovo u svakoj utakmici. Svaki od gladijatora koji ulazi u bazen točno zna koji su rizici ovoga sporta. Više, ja sam par puta šio glavu. Slomljena šaka, operacije koljena 4 puta. Kulinom u trticu me udrio. Vrat, rame, rupture. 10 dana nisam mogao doma sjesti. Ja ne znam koju ozljedu nisam imao na sebi. Kora ima i hvatanja za ove osjetljive dijelove. Ja sam zato i pobjegao na gol, tako da nema nikakvog kontakta s ovim drugim igračima jer zna biti stvarno dosta prljavo. Moj kolega Andro Bušlji je doživio jedan jako neugodan stisak na određenom dijelu svoga tijela i mislim da mu nije bilo nikako ugodno, ali pretpostavljam da znate na što mislim, gdje ga je uhvatio. Ali taj igrač koji to ide napraviti, on mora biti svjestan da će dobiti po glavi. Ako igrači u reprezentaciji traže sažaljenje izvan bazena,
Zasigurno ga neće dobiti od svog 40-godišnjeg kondicijskog trenera. On će sam istaknuti kako u opisu njegova posla nije uvijek biti omiljen. Jednostavno, moj posao je balansirati između nekakvih emocija, ogromne ljubavi i mržnje, i moram priznati da imam talenta za to. Jedna od njegovih najdražih izreka je: "Bol je naš prijatelj." A za Barakude Bol je prijatelj kojeg moraju prihvatiti. Sviđalo im se to ili ne. Gore! Stisni trup! Hop! Žao mi je, ali isto tako znam da nema demokracije u sportu. Što jače? To maltretiranje, znači, je jednostavno nužan dio mog posla i moj opis mog posla bi bio da guram ljude do granice boli i preko te granice boli, da me oni ponekad mrze, ali opet kad ih odmorim i kad budu jaki, moćni, brzi, izdržljivi, da me vole. Svi ljudi pitaju kako, što, kako možemo, kako izdržimo, ali nama je to postalo normalno, ali naravno potrebno je puno truda. Ja mislim da ne mogu shvatiti koliko je u stvari to fizički naporno. Sport je sam po sebi fizički dosta zahtjevan. Baš su sad radili nekakve istraživanja i vaterpolo je pri vrhu onako težih sportova. Mi smo u drugom stanju nego ostali sportovi momčadski. Prvo treba pobijediti vodu, ono što se kaže, i tek onda protivnika. Čujte, trening, bol, to je njihov izbor, oni su profesionalci. Takav im je posao, opis posla. Tako da, nema tu sad puno žaljenja nekakvog. Eto. Ne iznenađuje činjenica da je dovođenje Kuterovca bila zamisao najboljeg svjetskog vaterpolskog trenera Ratka Rudića, poznatog po strogoj disciplini. Ne pije tako, pogotovo žestoko, ne. Pod njegovim su vodstvom Barakude ljestvicu postignuća podigli u nezamislive visine. Danas se mnogi međutim pitaju hoće li se tradicija nastaviti. Rudić je, naime, mjesec dana nakon osvajanja zlata u Londonu objavio iznenađujuću odluku. Ratko Rudić nakon 30 godina oprostio se od klupe. Priznao je da će teško ponovno sjesti na klupu u karijeri, ali ostat će raditi u Hrvatskom vaterpolskom savezu kao sportski direktor. Čestitam vam, nisam nikad imala šanse osobe, nisam baš bila sa Bosnom za vaterpolsko. Sada su pred njim novi izazovi. Kao sportski direktor bavit će se dugoročnim planovima saveza, a bit će zadužen i za sve mlađe selekcije te promatrati kandidate za A reprezentaciju. Smatrao sam da je to, tim je moj posao završen i mislim da treba doći jedan mlađi stručnjak sa jednom novom energijom, sa jednim svojim idejama, sa svojom vizijom koji će dati jedan dodatni poticaj toj ekipi da može nastaviti sa istim takvim rezultatima kao što smo imali i do sada. Ništa. Dobro, ne znam, mladi. Nemojte mene to pitati. Ne znam da se igra u Bondi. U bazenu. Baš ništa. A o vaterpolistima? Isto ništa. Jako nam je dobar golman. Pavić? Ne, je li Pavić? Nije Pavić. Je. Da, je. Znate što je o vaterpolu? Ne. Pa znamo kako gledaju. A kakvi su vam vaterpolisti naši? Pa super su. U kojem smislu? U svakom smislu. Malo manje pratim te titule, ali znam da smo jako dobri. A kakvi su ti dečki? Zgodni. Svi su zgodni. A ova nije ono kao imaju trokut, jači su ono malo. To znam da su u trokutu, da. Odlično. Evo to znam. Već dovoljno, hvala. Dobar izgled izvan bazena možda pomaže kod slabijeg spola. No u bazenu ne znači previše. Da, vaterpolo je sport koji odlikuju snaga i izdržljivost, ali i taktika i strategija. I mnogi nedavnu dominaciju reprezentacije pripisuju njezinom dugogodišnjem guruu, Ratku Rudiću.
Za danas je međutim Hrvatski vaterpolski savez najavio konferenciju za novinare na kojoj će, samo 2 dana prije utakmice s Crnom Gorom, imenovati Rudićeva nasljednika. I dok je za Rudića odluka da napusti reprezentaciju na samom vrhuncu bila izrazito bolna, ništa se ne može usporediti s pritiskom koji čeka njegova nasljednika. Taj će zadatak pripasti relativno nepoznatom Ivici Tucku. Doći na mjesto Ratkovo nakon njegovog povlačenja, nakon zlata, nije lako. Sigurno da nije lako. U jednom dijelu je teško zato što očekivanja ostaju velika. Međutim, sa druge strane, jedna ogromna čast, jedno ogromno zadovoljstvo. Ne smije ići prema vani, ne smijemo stvarati prostor da naš srednji igrač izleti na 3,5 metra iz prve linije. Da sam upravo, to je ono što me izuzetno nekako ispunjava, da sam upravo ja taj koji je došao na mjesto Ratka Rudića, da sam ja taj koji sad u ovom trenutku sam trener hrvatske reprezentacije. Poštovane dame i gospodo, dobar dan i dobrodošli na prvu tiskovnu konferenciju Hrvatske vaterpolo reprezentacije pod vodstvom novog izbornika. Tu su naravno i naši zlatni olimpijci, odnosno Hrvatska vaterpolo reprezentacija. Sva razmišljenja s nama će danas podijeliti dopredsjednik i izvršni direktor Hrvatskog vaterpolskog saveza, gospodin Perica Bukić. Zaista smo zaokružili jedan lijep i veliki ciklus i doveli Hrvatsku na krov svijeta. Ovo dalje je ono što u sportu i je najljepše. Znači, rezultati se pamte, ali uvijek najvažnije ono sljedeće što dolazi, ali evo sa novim izbornikom, sa novom reprezentacijom idemo u novi olimpijski ciklus gdje nam je ponovo želja biti na tronu i biti najbolji. Ajde se zadnji red i ovaj drugi red nek se digne, ustane. Brojni izazovi i teške odluke čekaju novog izbornika Barakuda Ivicu Tucka. No njegova će prva odluka kao vođe reprezentacije biti ujedno i njegova najlakša. Izbor kapetana reprezentacije. Njegov je izbor vratar Josip Pavić. On je europski i svjetski prvak te olimpijski pobjednik, a sada i lice hrvatskog vaterpola. Josip Pavić je vaterpolo izabrao iz ljubavi prema tom sportu, a sada se našao na nepoznatom teritoriju. Postao je poznata ličnost protiv svoje volje. Pa i dečki u klubu me sigurno, do sad su me zezali, a i od sad će još više kad vide koliko sam sad već malo sam pretjerao, šta i oni kažu u novinama, tako da ću ih morati dobro podmititi da prestanu sa tom zafrkancijom. Ponekad ih treba i istrpiti jer su u svakom slučaju ugodne i dobronamjerne. Nakon što je svoju ekipu doveo do olimpijskog trona, Pavić je proglašen jednim od 10 najuticajnijih Hrvata 2012. godine. Što reći o sportu koji je pokupio sve trofeje koji su bili, koje je bilo u mogućnosti pokupiti? Taj sport nama daje tu radost, veselje. To je ono što nas čini, što nas opet skuplja zajedno na jednu pozitivnu formu. Josip Pavić, mislim, gol je ovakav, ali čovjek fantastično brani, najbolje je na svijetu. Bravo, Josipe. Ti, Paviću, pozlatila ti se ruka još puno puta. Držim figu. Moja obitelj na ovo snimanje gleda onako malo čudno jer nisu ni oni navikli da sam ja sad u takvim ulogama koji je, do sad su me samo navikli gledati u bazenu i uz novinama, medijima vezanim uz sport, a ovo ipak nešto više, tako da malo im je čudno i oni bi to htjeli da to šta prije završi, ipak danas je onako slobodan dan pa da ga ipak provedemo zajedno. Evo sad ćeš me probuditi. Nakon osvajanja zlatne medalje u Londonu, Pavić je dobio i prestižnu titulu najboljeg vaterpolista na svijetu. No, u obitelji Pavić u Zagrebu znan je isključivo kao tata. Za Pavića se malo toga promijenilo, a to im i odgovara. Pa evo, ništa se nije promijenilo posebno, nama su životi ostali isti, ali evo, koje snimanje više, koja čestitka više. Međutim, onaj unutarnji osjećaj, naravno tu je što prije nije bio, a to je osvajanje njegove olimpijade i osvajanje te medalje. Stvarno smo svi preponosni i to je to sada.
Ali što se tiče naših života, mi smo se nakon mjesec dana slavlja brzo vratili natrag. Morali smo. Josip Pavić živi skroman život tipičnog hrvatskog vaterpolista. Kada ne nastupa za hrvatsku reprezentaciju, igra za profesionalni vaterpolski klub Mladost. Sasvim je uobičajeno da taj vrhunski svjetski vaterpolist na domaćim utakmicama svoje iznimne vještine demonstrira pred tek 100-tinjak navijača. Prvu hrvatsku vaterpolo ligu brojni smatraju jednom od najboljih liga na svijetu. No mnogi od 8 klubova koji se u njoj natječu, uključujući Mladost, bore se kako bi financijski opstali. Igrači poput Josipa Pavića kolateralne su žrtve takve situacije. Kao i mnogi njegovi vrijedni suigrači i sunarodnjaci, Pavić od kluba nije dobio plaću više od 10 mjeseci. Ni situacija u kojoj se nalazi reprezentacija nije ništa bolja. Vaterpolo u Hrvatskoj, znači kao sport koji se mi bavimo i za koji živimo i kažem, cijeli svoj život smo posvetili njemu. Neki kažu da je mali sport, naravno mi iz te vaterpolske familije se ne slažemo sa tim, da možda nas ima manje po novinama, manje po televiziji, jer mi smo takvi po prirodi, da stojimo nekako uvijek sa strane. Možda je tu manje novaca radi toga. Mislim da je vaterpolo u Hrvatskoj dosta marginaliziran sport, prvenstveno zato što u medijima nismo toliko zastupljeni kao što su neki drugi sportovi, kao što su nogomet, košarka, rukomet. Evo, mi smo sad i osvojili i svjetsko i evropsko olimpijsko zlato, to je stvarno rijetkost u ovako maloj državi. Evo, na kraju krajeva najtrofejniji je to sport u Hrvatskoj. Non stop donosimo neke rezultate, non stop smo u vrhu, znači mi smo brend. To je najbolja reklama za državu, ne postoji bolja. Kad nešto osvojimo, onda bi se svi slikali, dođu svi bi tili sliku, uspomenu da imamo za cijeli život, onda se poslika i onda ih više nikad mi ne vidimo u životu, stvarno šteta. Nevjerojatno je da, usprkos svim postignućima na svjetskoj razini, vaterpolo u zemlji najboljih svjetskih igrača jedva preživljava. Jako loše stojimo. Ja znam da u svijetu nije ni idealna situacija, da svi spominju i tu svjetsku financijsku krizu, ali evo baš primjera radi mađarska reprezentacija koja je u Londonu osvojila 5. mjesto. S tim novčanim nagradama su na istoj razini kao mi. Dakle, za 5. i mi za 1. mjesto. Ja uvijek krećem iz moje perspektive da nam samo daju ono što smo zaslužili, ništa drugo. Znači, ni jednog centa više. Šta se može popraviti, ne znam, ali mislim da bi se nešto trebalo popraviti. Stigao je dan utakmice i Barakude nestrpljivo očekuju početak nove ere i njihova prvog testa nakon olimpijskih igara. Otvaranje utakmice svjetske lige. I onda kad vi mislite išli ručak? Sad ću ja kreniti. Dobro, okej, važi, ajde, Bog. Za nedavno imenovanog sportskog direktora Hrvatske vaterpolske reprezentacije, današnji dan označava početak novoga poglavlja njegove legendarne karijere. Svoje zlatne Barakude pratit će ne s klupe, već s njemu sasvim nepoznatog terena. S tribina. Zadatak vođenja najbolje reprezentacije na svijetu od sada i službeno pripada novom izborniku Ivici Tucku. Svoju prvu probjeru morat će proći u utakmici protiv ljutih protivnika koje su Ratko Rudić i njegova ekipa pobjedili u poluzavršnici olimpijskih igara. Sasvim je jasno da će se Crnogorci htjeti osvetiti Hrvatima za taj poraz. Uoči same utakmice osjeća se nervoza. Kako među veteranima, tako i među novacima. Moram biti iskren da osjećam jednu određenu nervozu. Mislim da je to ona pozitivna sportska nervoza. Prvi put na klupi Hrvatske reprezentacije olimpijskog pobjednika nije nešto što je uobičajeno, nije nešto što je svakodnevno, ali sve to u granicama normale. Jedva čekam da utakmica počne i ja se nadam da će biti dobar rezultat. No prije samog početka utakmice, Hrvatski vaterpolski savez iskoristit će posljednju priliku i pozdraviti najvećeg trenera u hrvatskoj sportskoj povijesti. Te na taj način i neslužbeno označiti
smjenu generacija. Srdačan pozdrav, poštovani gledatelji. Kralj je mrtav, živio kralj. Otprilike bismo tako mogli početi ovaj susret naših zlatnih olimpijaca. Početak novog života, novog olimpijskog ciklusa i siguran sam velikih uspjeha. Imaju vremena za šut i bravo, bravo, bravo Paviću. Kao što je bilo i očekivano, utakmica je počela nervozno i nijedna ekipa nije dopuštala previše slobode protivniku. To je neobranjivo. Klasika. Pa ipak gosti su bili ti koji su zabili prvi gol. A onda i nekoliko sljedećih. Bobud igra beka i evo pogledajte. Često se kaže kako se prvaci ne rađaju, već odgajaju. Tako su se i nakon prvotne kiše golova olimpijski pobjednici uspjeli povratiti u igru. Joković sam, bravo, bravo! To je važan gol. Izjednačiti. I krasan gol, 8-6. A zatim i povesti s 2 gola prednosti. Ne može suprotstaviti ovakvom udarcu. Ono što sport čini sjajnim, ali što vas istovremeno može izluditi, je činjenica da nikada ne možete biti sigurni u konačni rezultat. Danas jednostavno nije bio dan najtrofejnije vaterpolske reprezentacije na svijetu. I to je gol. Razvučena hrvatska obrana. Sada je vrlo težak trenutak. I da, 100%. Ne može nikako hrvatska obrana zatvoriti kako treba. I Čučković ide sam, gol. 10-13, poraz je poraz, ali do 2. veljače imaju vremena. Vrijeme ide u jednom smjeru, sjećanja u drugom. Sada je trenutak da se krene dalje, jer bila je to tek jedna utakmica. Pred ovom su reprezentacijom puno veći ciljevi. Veća očekivanja. Veće mogućnosti. Barakude su ribe poznate po svojoj veličini i zastrašujućem izgledu. To su proždrljivi i oportuni predatori koji se oslanjaju na svoju snagu i brzinu kako bi pretekli svoj plijen. Posljednjih nekoliko godina ove su barakude nadvladale svoje protivnike na svim mogućim natjecanjima. Pred tim je sportašima vrlo jednostavan zadatak. Nastaviti tradiciju svjetske dominacije. U nekom trenutku svakom se djetetu postavi to pitanje. Što želiš biti kada odrasteš? Kada odgovaramo kao vrlo mali, većina ljudi shvaća da ti odgovori ne znače previše. Pogotovo kada su blizu nemogućem. Ali kada nitko ne bi vjerovao u nemoguće, ne bi imali o čemu sanjati. Ovih dana više nego ikada, dječaci žele biti igrači vaterpola. Jer vaterpolo im daje vjeru u ono što je možda i moguće. U ovo tmurno siječanjsko jutro, ljetne olimpijske igre u Londonu već su davna uspomena. Za vrijeme dugih zimskih mjeseci barakudama se i posrećilo. Odlaze na jug, u Grčku i Crnu Goru, gdje će uz toplije vrijeme tražiti iskupljenje za razočaravajuću prvu utakmicu u svjetskoj ligi. Utakmici debiju njihovog novog izbornika. Nakon utakmice sa Crnom Gorom ovdje u Zagrebu, pa najviše mi je bilo žao novog izbornika. Žao mi je što smo priuštili ovakav start izborničke karijere. Ne znam, možda smo ih malo i podcijenili. Možda smo malo poletili, umislili se, ne znam, odigrali smo jako loše. 13 golova primiti, to se ne smije od nijedne ekipe. Sa dosta nekih ishitrenih i glupih grešaka, praktično smo im poklonili te odlučujuće golove. Bili su agresivniji od nas i još jednom pokazali da u sportu ne igraju imena, nego onaj ko više želi pobjedu i ko je agresivniji i ko se više bori. A to su bili oni.
Postoji mnogo faktora uspjeha u profesionalnom sportu. Jedan od njih je i kratko pamćenje. Posebno je lako zaboraviti teške gubitke kada ste okruženi s obitelji. Ali kad imate ovoliko braće na jednom mjestu, samo je pitanje vremena kada će netko nastradati. A danas veteran Pavo Marković čini grešku i odluči se platiti račun pred kamerama. Snimio ovo. Ovo je prvi put. Ovo je tako rijetko da moraš ovjekoviti. Ovo je, pazi, ovo je. Unatoč porazu od Crne Gore, raspoloženje je odlično. I zašto ne? Dečki su još uvijek olimpijski prvaci i uz 2 pobjede na ovom putovanju odmah će se vratiti u poziciju da se kvalificiraju za finale Svjetske lige, kasnije ove godine. Kada smo bili mali, mnogi su od nas sanjali da će postati profesionalni sportaši. Slava, bogatstvo i privatni avioni bili su dio tih fantazija. No kada igrate ovaj sport, za ovu zemlju, životni stil je mnogo skromniji. Smještaj u vrhunskim hotelima je iznimka, a ne pravilo. Ali Barakude nećete čuti da se žale. Kada su izabrali ovaj sport još kao djeca, znali su točno u što se upuštaju. A ponekad su i dalje velika djeca, u potrazi za dobrom šalom u svakoj mogućoj prilici. I nema većeg šaljivđe u ovoj grupi od onog kojeg svi zovu Medo. Se podigne ovako. A šta treba govori? Predstaviš se i šta očekuješ? Ma nemoj da se predstavljam, to mi je najgluplja stvar. A mislim, ako me ne znaju, ne interesira me uopće. Ja sam Pavlo Obradović, igram desnu stranu uglavnom. Idemo u Grčku pobjedi, to smo već najavili. Mi smo hrvatska vaterpolo reprezentacija koja je zlatna iz Londona i nemamo se koga boja, idemo pružiti što bolju utakmicu i naravno očekujemo pobjedu. Bravo. Olimpijski prvaci stigli su do rodnog mjesta olimpijskih igara, Grčku. I neće trebati dugo da se gosti osjećaju kao kod kuće. No na putu prema hotelu prisiljeni su krenuti za obilaznicom, kako bi izbjegli svakidašnju činjenicu života u Grčkoj, prosvjede. Malo je zemalja u svijetu koji su u tako teškoj situaciji kao Grčka. Demonstracije su danas način života u Ateni, ali od Barakuda neće dobiti baš preveliku simpatiju. Na bilo kojoj razini. I igrači i treneri moraju se baviti svojim problemima. Lako neće biti sigurno. Teška će utakmica biti sigurno. Treba je otvoriti. Znači, samo da mi uletimo kako treba unutra i onda straha nema. Ali? Mi ćemo njih slomiti po kvaliteti. Da. I dok treneri nastavljaju napeto planirati igru, raspoloženje igrača je mnogo opuštenije. Oni su odlučili iskoristiti svoje rijetko slobodno vrijeme u lokalnom kafiću, gdje je njihova strategija za igru s Grčkom puno manje sofisticirana od njihovih trenera. Sad ćemo, koji će nam biti moto? Primiti gol manje ili zabiti gol više? A ja sam za zabiti gol više ipak. A da zabijemo gol više. Evo ti direkt! Kada igrači provode toliko mnogo vremena zajedno, presudno je da se istinski dobro slažu. Bilo da je to u gradu ili u puno izazovnijem okruženju. Poput slačionica olimpijskog stadiona. Kako se tim oblači za ovu ključnu utakmicu, baš to je prijeko potrebno jer slobodnog prostora skoro da i nema. Ali ovi igrači su navikli na takve uvjete i sposobnost da se usredotoče u bilo kakvim uvjetima je ono što ovi sportaši rade najbolje. Samo ono što smo rekli, jako mahanje gol. Da mu uđeš unutra, isključenje, odigraš, razumiješ? Mahanje ga sam, roka je slobodno, razumiješ? U Londonu na olimpijskim igrama Hrvatska je pobijedila Grčku u prvoj utakmici otvorenja. Ali bili su izjednačeni s 5-5 ulaskom u četvrtu četvrtinu. Ajmo, drži Rita malo! Danas je već u prvoj četvrtini bilo vrlo brzo očito da ih ponovo očekuje prava borba. Ajde, evo, ne mogu vjerovati da ne more primiti tu loptu, zabiti je u mile matere. 5 godina mu tupi, nisu stvar, ne mogu vjerovati, majke mi moje mile. Nakon poraza kod kuće od Crne Gore, više nema mjesta za pogreške. Nazad!
Barakude danas moraju pobijediti. Ajmo, jaka obrana, jaka, okolo. Ali upravo su Grci ti koji su krenuli snažno. I odjednom je Hrvatska morala pronaći odgovor. Držimo ritam samo da mi njih uvedemo u naš ritam igre. Ako nije 100% pozicija, primi faul, doćemo sa našim centrima. Ajmo, momci, držimo ritam jaki, ajmo. Kad bi svi razmišljali tako, da se slažeš? Igraš karte, kockaš s nekim karte, briškulu znaš i sam, pa 3 godine ne mora naučiti jedan osnovni blef. To ti je tako. Ajde, šere! Velike momčadi ovise o kemiji. To je nedostižna i nematerijalna kvaliteta koja je od ključne važnosti za uspjeh bilo kojeg tima. No kako stvoriti timsku kemiju? Ili još bolje, može li se to uopće? Na mnogo načina to je kao da pokušavate dobiti ruku briškule. Malo sreće neminovno mora biti uključeno. U drugoj polovici utakmice protiv Grčke, kemija je za Barakude bila apsolutno ona prava. Juriš je počeo. Plan igre koji je Ivica Tucak zamislio, konačno se počeo realizirati. Naravno, uz poneki kamenčić na putu. Primi je, zabije pa promaši, jebote Bog. Nakon olimpijskih igara, 5 ključnih članova Barakuda otišlo je u mirovinu, ali danas to nitko ne bi mogao vidjeti. I nakon 4/4 utakmice, ovaj novi miks igrača izgledao je kako se očekuje od momčadi koja se ponosno zove najbolji na svijetu. Finalni rezultat Hrvatska 9, Grčka 7. U utakmicu smo ušli motivirani i koncentrirani jer smo imali prijašnje iskustva u Grčkoj gdje... O jebote! Uvijek je bio faca za uletiti ovdje. Da, izjavu, ajde, evo, samo zna skočiti. Nakon povratka iz Atene, Barakude su dobili 2 slobodna dana da se odmore u Dubrovniku. Prije nego krenu na jug do Crne Gore na presudni obračun. Za nekoliko igrača trenutak nije mogao biti bolji. Dobili su priliku uživati u vremenu s obitelji, u tjednu kada je u njihovom rodnom gradu dragocjen dan. Proslava Svetog Vlaha. Ovaj dan ostao je najsvećaniji dan u dugoj povijesti Dubrovnika. Duhovno i vjersko ujedinjenje grada i izraz zahvalnosti za svog sveca zaštitnika. Stradun je glavna gradska ulica još od 13. stoljeća i proživjela je mnogobrojne svečanosti tijekom godina, uključujući jedno od najupečatljivijih slavlja prije nešto manje od 5 mjeseci, kada je cijeli grad bio na ulicama da dočeka svoje olimpijske heroje. Od 13 osvajača zlata u Londonu, čak ih je 7 iz Dubrovnika i obližnjih mjesta. Ako je Hrvatska trenutno svjetski centar vaterpola, tada je Dubrovnik zasigurno njen glavni grad. Oni u Dubrovniku vole svoje Barakude. Ova igra bila je dio tkanine grada još od najranijih dana vaterpola. Ta ljubavna veza između ovog grada i njihovog sporta nikada nije bila više opipljiva nego za vrijeme svečane dodjele medalja u Londonu. Mi koji živimo ovdje u Dubrovniku, koji smo stanovnici ovoga grada Svetoga Vlaha, na poseban način bili ponosni kad su i naši vaterpolisti nakon pobjede razvili zastav, odnosno barjak Svetoga Vlaha, koji je za nas Dubrovčane uvijek prepoznatljiv. Trenutni postav Barakuda s dubrovačkog područja su Sandro Sukno, Maro Joković, Andro Bušlje, Paulo Obradović i Nikša Dobud, koji savršeno predstavlja ovu skupinu igrača još uvijek u svojim 20-ima. Premladi da pamte detalje najtežih dana svoga grada, ali ne i naivni da ne cijene svoju bolnu povijest. Kad je rat počeo, ja sam imao 6 godina. Tu je stalno bilo bombardiranje. Naša vojska bila smještena u ovoj tu tvrđavi. Oni su došli, oni su bili tamo na Žarkovici, na onom tamo dijelu. I jedan dan su došli sve do tvrđave i tu je, čak su se, kažu, popeli tu i na tvrđavu i naših 50 boraca se nekako uspjelo obraniti, ne znam nija kako. Eto, tako da je to bilo stalno granatiranje. Tamo s one Žarkovice su imali pogled dole na Dubrovnik i ovako im je stao kao meta. Ali eto, na sreću naši se hrabri borci uspjeli obraniti. Kada ste rođeni u gradu od svega 42.000 stanovnika, svaki posjet kući i šetnja gradom uključuje puno ljubaznosti. Ali također i poneko iskreno mišljenje.
Dobudov posjet omiljenom kafiću uključuje pravi podsjetnik na zadatak koji očekuje Barakuda. Ispeglali su vas u Zagrebu, sad nek vas ispeglaju dolje u Crnoj Gori i onda to je to. A vi ste olimpijski najbolji, vi ste zvijezde. Vi ste zvijezde, ti si najbolji. Ne važno ti nećeš da si ti olimpijski zlatni. A što si dobio u Zagrebu po Gospi, to je u redu. Uvijek piješ lozu sa strane Mala Travarica. Zašto to sad? Zašto to sad ne piješ? Kratka pauza u rasporedu je završila i tim se okupio kako bi autobusom krenuli južno prema Kotoru. Kasnije ove godine finale Svjetske lige igraće se u Rusiji. I da Hrvatska ima bilo kakve šanse za obranu svog naslova prvaka, morat će prvo napredovati iz svoje skupine, koja uključuje Grčku, Tursku i Crnu Goru. Igrači znaju da od tih zemalja samo jedna može otići do finala. Samo jedan gubitak i Barakude će biti eliminiran. Za ovaj novi tim igrača njihov najveći izazov čeka. Moraju pobijediti na neprijateljskom teritoriju, Crnu Goru. Evo vidi, bato, ne može se prodati ništa. Ne znam kako imate pitanje. Hrvatska, Crna Gora, ne znam u kojim sportu. Naša pobjeda, nego? Vaša pobjeda? Normalno, 100%. Znate da je danas utakmica vaterpolo Hrvatska, Crna Gora? Pa da ti kaže, ne interesuje me. Ni njih ne interesuje za mene što se ja mučim, što da mene interesuje za njih. Vaterpolo? A u vaterpolo? A s kim igra? Sa Hrvatskom. A onda navijam za Crnu Goru. A da je sa Srbijom, navijao bi za Srbiju. Mislite da će pobijediti Hrvatska ili Crna Gora? Za kog više navijate? Pa uvijek smo bili rivali da pobjeđujemo. 3 razlike. 3 razlike? Najmanje. Ja mislim da će pobijediti Crna Gora, evo. Nadamo se svakako za pobjedu. Naši su u Šargarepu svi pojeli, po 2. Pa i naši su isto jeli. Ali ovo je naša originalna za planinu. Neriješeno, 100%. Neriješeno, 100%. 100%. Pa da navijali smo za Hrvatsku kad je igrala Hrvatska u rukometu. Ja navijam za Jugoslaviju. A vi navijate za Jugoslaviju? Još uvijek, ja sam jugonostalgičar i navijam za Jugoslaviju. Pojam nostalgije opisuje sentimentalnost za prošlošću. Obično za vrijeme ili mjesto koje budi sretna osobna sjećanja. Za hrvatskog izbornika Ivicu Tucka, ovaj put u Crnu Goru nosi određenu nostalgiju iza njega. Prije preuzimanja Barakuda, Tucak je profesionalno trenirao klub u Herceg Novom. Ovo je njegov prvi povratak u zemlju koju je 3 godine zvao svojim domom. U hotelu prije utakmice Tucak okuplja svoj tim na sastanku prije polaska, gdje se ponekad čini da je više zabrinut za navijače protivničkog tima nego za same protivničke igrače. Mi moramo od prvog trenutka znati da želimo pobijediti. Bez obzira na atmosferu koju oni pripremaju, ta atmosfera neka njih interesira. Ovo inače je poznat kao nekakav vruć bazen, ali boli nas kurac za to. Mi smo došli ovdje igrati, mi smo došli pokazati da smo olimpijski pobjednici, da smo u ovom trenutku bolji od nas. Tucak je već vidio ove navijače Crne Gore iz prve ruke i točno zna što njegova mlada momčad može očekivati tijekom igre. Ako očekuje bilo kakav uspjeh, ključno je da večeras Barakude ostanu mirni i pribrani. Ćao Zagreb, ćao Hrvatska, pozdrav za sve Hrvate. Ko će da pobjedi? Crna Gora, ko će drugo? Kad smo mogli dobijemo u Hrvatsku, dobit ćemo i sigurno i u Kotoru. Jednostavno, Kotor je grad vaterpola i mi ćemo uvijek i nastaviti da pratimo dokle god je to moguće i dokle god i trudit ćemo se da budemo, evo malo pirotehnike. Neće biti napeto, napetost nam više ne treba. Mislim, 21. vijek je i realno je da se ide sve u normali. Previše je više nacionalističkih tih i pjevanja i obilježja i toga. Znam ja odlično što pričam, ja od uvijek to insistiram na tome. Samo neka pobjedi ko je bolji. Tako je. I vi ćete da izgubite. Hoćeš me poljubiš pod kamerom? Baš mi je drago što se mogu li ja tebe? Snimaj ovo. Snimaj. Poljubi Hrvaticu. Prije utakmice. Crnogorac.
Iako se čini kako je ljubav i dalje u zraku, Barakude znaju da jednom kada uđu u ovu zgradu, atmosfera će biti ispunjena samo neprijateljstvom. Iako su ikad očekivali da će domaćini postaviti crveni tepih za svoje goste sa sjevera, jako su pogriješili i vrlo brzo će im faliti ugođaj iz Atene. Kada trenirate cijeli svoj život da postanete najbolji u određenom sportu, suđeno vam je da se suočite s opasnom konkurencijom. A kada je taj protivnik i susjed, i s njim se susrećeš stalno, neizbježno je da se rodi suparništvo. Večeras će se osjetiti i zvučat će kao da je cijela populacija ove male zemlje stala u tu arenu, navijajući za svoje igrače. I radit će sve što mogu kako bi omeli i zastrašili svoje gorke suparnike, naše Barakude. Još jednom molimo navijače na intervenciju delegata da ne koriste pirotehnička sredstva jer da bi se utakmica odigrala u regularnim uslovima. Hvala vam. Ne, ali ovo treba prekinuti utakmicu. Treba prekinuti, pogledaj, nema ventilacije, razumiješ? I sad kao što igra. Velika suparništva su rijetka i posebna. Razvijaju se tijekom vremena i zahtijevaju delikatnu kombinaciju sastojaka, kako bi se doista izdvojila iznad ostalih. Ona mogu biti dovoljno važna da pokrenu cijelu zemlju. U svakom sportu neke utakmice znače više od drugih. U pitanju večeras vjerojatni odlazak na finale Svjetske lige. Dim trenutno iznad vode ovdje u bazenu, ali može se igrati utakmica. Atmosfera je točno onakva kako je izbornik Tuca popisao. Osim što ima još i dodatne vatre. U prvoj utakmici između ove dvije momčadi u Zagrebu vidjeli smo ukupno 23 gola. Večeras, međutim, jasno je da će golovi padati puno teže. Hrvatska će biti prva koja će se probiti, s uvijek važnim golom otvaranja. Barakude nastavljaju svoj napad, ali golman Crne Gore spriječava siguran udarac koji bi Hrvatskoj dao prijeko potreban poticaj. A na drugom kraju bazena bilo je samo pitanje vremena prije nego što će se domaćini napokon probiti. Nimalo obeshrabren Sandro Sukno leti kao raketa kako bi Hrvatskoj vratio vodstvo. Ali neposredno prije poluvremena Crna Gora krade trenutak s vlastitom raketom. S rezultatom od 2:2 vrijeme je da se raspravi o strategiji za drugi dio utakmice. Pazimo dodavanje preko Brguljana. Raširimo ih dobro u napadu, izlaze iz prve linije. Bitno je da prva linija drži 2 metra. Obrana je odlična, ej! Zašto je? Brguljan, odavno. Trebamo se dogovoriti. Kada novi izbornik dobije savjet od iskusnog igrača poput Nikše Dobuda, on sluša. Da, idu iz prve linije. Znači moraju... Tako je. Izvršenje je u konačnici odlučujući faktor u utakmicama koje su ovako ravnopravne. No kada priliku za prilikom propustite, nije čudno da Crna Gora kapitalizira s vlastitim napadom i uzme svoje prvo vodstvo. Izađi! Ma da, evo. Ajmo! Crna Gora brzo prati s još jednim pogodkom. I to je trenutak kada se fizička priroda ovog sporta povećava na alarmantne razine. Osim očima ljudi koji su najbitniji, sudaca. Nedosuđen prekršaj protiv Nikše Dobuda bio je znak što očekuje Barakude. Dok Crna Gora postiže svoj treći gol za redom i uzima vodstvo od 5:2 u zadnjoj četvrtini. U četvrtoj četvrtini Barakude ulažu nevjerojatan napor da se vrate u igru, no u konačnici su ipak drugi.
a zaboravit će i plan da čuvaju svoju pribranost i mirnoću. Dobit ćeš pravo, ne? Stani Mino, nemoj me bavat, niksa! Nada da će obraniti naslov prvaka svjetske lige sada je i službeno izgubljena, a to nije lako progutati. Velika očekivanja se uvijek postavljaju pred Barakudu, od strane medija, navijača i vlastitog saveza. Ali sve to zajedno blijedo je u usporedbi s očekivanjima koje oni stavljaju pred same sebe. Jako dugo i teško su radili kako bi postavili standard prema kojem se svi timovi u vaterpolu i u Hrvatskoj mjere. I nakon teškog poraza kao večeras, konačna poruka Ivice Tucka svojim igračima manje govori o igri u bazenu, a više o ponašanju izvan njega. Utakmica je izgubljena, završena, idemo dalje. Znači, od ovog trenutka je stopirano. To je ponašanje na klupi. Mi smo reprezentacija kao olimpijski pobjednik. Pustite mene sa mojom odgovornošću Ivana da skačemo na klupi, da jebemo majku s usima i meni je teško. I ja sam osjetio isto kao vi da nas jebu i užasno mi je teško. Glavno. Ali vi prvenstveno isključivo svojim ponašanjem morate u bazenu biti olimpijski pobjednici. Ništa nismo s ovim izgubili. Boli nas kurac za svjetsku ligu da budem prosti pri njih, mi imamo svoj drugi plan. Ali ponašanje od ovog trenutka momci na klupi je isključivo bodrenje jedan drugog. I kad ide dobro i kad ne ide dobro. Bodrenje i pozitivna atmosfera. Samo toliko momci. Bilo bi razumljivo za ove igrače da samo krenu dalje nakon ovog poraza i nešto iz njega nauče. Grade dalje na njemu. Za niti jedan tim, na bilo kojoj razini, u bilo kojem sportu, ne očekuje se da će pobijediti svaku utakmicu, svaki turnir. Ali ovo nije bilo koji tim. Ovo su naše Barakude. Stavi gumu oko glave. Ajde na njajke, stavi gumu oko glave. Ne, momčad nije izgubila okladu. Ruke su fiksirane. Za dečke u hrvatskoj reprezentaciji neuobičajeno dolazi s teritorije. Ti si ko policajac, jel imaš tamo? Isto kao i pritisak do granice izdržljivosti. Što brže, što brže. A i preko. Odstavi gume. Doći do vrha je jedna stvar. Diži, zaveslaj, početak zaveslaj. Ali sada olimpijski prvaci znaju da ako žele opstati na vrhu, morat će raditi teže nego ikad. I oni to rade. 8 sati dug, naporan trening, svaki dan. Evo, došli smo do kraja teških priprema. Smanjuje se polako volumen, intenziteti se dižu do maksimalnih granica. Kad se odmorimo, kad napravimo super kompenzaciju, da ćemo biti top. Mediteranske igre su sljedeće, a Barakude jedva imaju snage da opišu svoju iscrpljenost. Ubilo nas je danas noge, ruke, leđa, vrat, ramena, koljena, prepone, vrat i opet sve skupa, gotovi smo. Ovo ne bi poželja nikome i jedva čekam ići večerat i spavat cijelu noć, da mu niko ne probudi 3 dana. Eto to. To je to. Za profesionalne sportaše svugdje u svijetu ozljede su dio života. Ni vaterpolo nije drugačiji. U ovom sportu bol je stalni partner. A nažalost to je također i mala plaća. Iako su plaće oskudne, igrači dobivaju drugu vrstu potpore koja se očekuje za sportaše ove razine. Hranu i 24-satnu brigu o tijelu. Ali žrtva koju ovi dečki rade nije proporcionalna novcu koju dobivaju zauzvrat. Oni ne nose šahovnicu za novac. Oni su ponosni da igraju za svoju zemlju, ali definitivno osjećaju da bi Hrvatska mogla napraviti više da im financijski pomogne. Ili europsko prvenstvo, zlato, svjetsko, sve to nešto u magli neko stoji, razumiješ, ne znam uopće kako napred, tako da mislim da stvarno to šteta za ovako jedan uspješan i najuspješniji sport u biti u Hrvatskoj. Bog nam je dao talenta, uspjeli smo svojim radom i čast nam je igrati za Hrvatsku. Meni je ponos, ja ću uvijek igrati dok me bude zdravlje služilo. Da klub ne plaća, onda bi rekao neću da igram i gotovo. Reprezentacija znači ipak se igra za državu i to nekako, ajmo reći, domoljublje. Neki su drugi tu osjećaju i feeling. I uvijek vjeruješ, bit će bolje.
Ne želimo kukati i pričati, ali isto bi bilo ljepše da nas se malo bolje pazi. Unatoč svom uspjehu na svjetskoj sceni, nevjerojatno je da se vaterpolo bori da preživi u domovini svjetski najdominantnije momčadi. Čovjek odgovoran za promjenu tog stanja je i sam vrlo uspješan igrač, izvršni direktor Saveza Perica Bukić. Od kada je prije 8 godina preuzeo HVS, momčad je uživala jedinstven uspjeh u bazenu, ali izvan bazena reprezentacija i dalje jedva preživljavala. Perica potroši 90% svog vremena tražeći kompanije da sponzoriraju reprezentaciju. Nažalost, često bez uspjeha. Činjenice su sljedeće. Mi od Hrvatskog olimpijskog odbora dobijamo nekih 30 do 40% naših potreba. Kad sve skupa odrežemo, koliko god možemo odrezati. Znači, naše realne potrebe su oko 1,5 milijuna eura. Mi dobijemo oko 500.000 eura. Znači, vrlo je jasno da mi 1 milijun eura moramo naći sami. Talijani nemaju tih problema, Srbi nemaju tih problema, čak ni Crnogorci nemaju tih problema. Daj, dođi vidio. Što znaš? A evo vidiš. Ponovo su problemi sa financiranjem. Da. Bilo bi dobro kad bi nešto pametnoga izašlo kao prijedloga, ne samo kritika. Da. Ali od ovoga pisanja bolje da neko nešto napokon prepozna i... ne znam. Mislim da vlada treba napokon odlučiti što od hrvatskog sporta želi, koji su to sportovi koji će se pratiti u punom iznosu, jer mi se očekiva da mi živimo od tržišta. Ja ću reći vrlo konkretno, Hrvatski vaterpolo savez nakon Londona na tržištu je našao 2-3 sponzora koji svi skupa stanu u nekih 100.000 eura. Teško je danas očekivati tržišno sponzorstvo. To je, možemo mi reći da mi nismo dovoljno sposobni. Ja mogu uzeti tu dio krivice i u tom segmentu. Dajte mi nađite ko je sposoban. Ko to uspijeva naći sponzore, pogotovo kad su pitanje nacionalne selekcije. Zašto? Mi nemamo gdje igrati, mi nemamo svoj bazen, mi nemamo svoju publiku. Znači u Hrvatskoj se odigra godišnje 3 utakmice. Na osnovu čega? Šta ponuditi toj publici od tim sponzorima? Tako da, s te strane, mislim da bi hrvatske reprezentacije trebale biti nacionalni interes. Ili nisu. To napokon neko treba reći. Ovi dečki stoje visoko u povijesti vaterpola. Njihova će lica uvijek gledati sa svake slike hrvatske slavne, zlatne generacije. U najtežem momčadskom sportu na svijetu oni su postigli krajnji cilj. Osvojili su olimpijsku zlatnu medalju. Čak i bolje. U teškim trenucima ovi prvaci dali su svojoj zemlji razlog da slavi i bude ponosna. Početak je ljeta i užurbana sezona vaterpola je pred njima. Mediteranske igre i svjetsko prvenstvo. Ali trenutno imaju malo vremena za zasluženi odmor. Medo je na putu kući u Cavtat, da se odmori s prijateljima i obitelji. On je simbol izvanrednog vaterpolo uspjeha. Ali taj uspjeh ga nije promijenio. Ja ću samo iskomentirati da je Medo jedan momak koji je postigao slavu i nikada nije zaboravio ni mjesto odakle, ni prijatelj s kojima odrastao. Založen, miran, kulturan. Za ove divove u malom bazenu, kad su izvan svog sporta, nitko ne bi pretpostavio da vladaju svijetom. Ja još 5. S obitelji i prijateljima uživaju biti normalni. To im je veliki bijeg od beskrajnog pritiska da održe zlatni san živi. U biti totalno netipičan sportaš, sluša rock, ne voli cajke, nosi starke i svira gitaru, što je meni onako kod muškarca. Wow. Za novog trenera Ivicu Tucka i njegove igrače ovo je dobrodošla pauza od stalnog pritiska da uspiju, njihovog života u bazenu. To je mjesto gdje se nikada ne mogu opustiti, ni za trenutak, i uskoro će se vratiti da nastave to nasljedstvo. Mediteranske igre čekaju, ali tamo neće biti zagrljaja. Ni poljubaca. ...27. Mediteranske igre. U Istanbulu su protesti na Taksim trgu upravo završili, ali 1000 km južnije ljetovalište Mersin
spremno je dočekati 24 zemlje koje će se takmičiti nakon 4-godišnjeg iščekivanja. Za igrače to je samo još jedan poslovni put. Njihove putovnice krase pečati iz zemalja cijeloga svijeta, ali oni rijetko vide išta više od sportskog sela, bazena i hotela. 100 puta smo bili u tim nekim i gradovima i državama, a nismo vidjeli ništa. Kad ja dođem neku Australiju, Ameriku, Kinu, da imamo 2 dana slobodno da možemo gledati, nikad nemamo. Ako uspijemo recimo od 10 dana jednom slobodno popodne dobiti, to je nama ono strava. Jer mi dolazimo tamo odraditi trening i odraditi utakmicu. Smještaj je uvijek poprilično bazan. Igrači su navikli na to, to je život na putu, čak i za olimpijske prvake. Nema sobarica, nema posluge u sobu, nema minibara. I uskoro sobe izgledaju kao slačionice. Pospremanje nije visoko na listi prioriteta, ali spavanje je. I to vodi do rezultata. Imali smo nedavno sastanak sobe i dogovorili smo se da najmlađi član sobe ima zadatak malo ograditi ove prozore s ovim kartonima jer nam svjetlo ulazi vrlo rano izjutra i ne možemo baš spavati i eto, odluka je pala da kolega Milaković to preuzme na sebe i kao što možemo vidjeti činio je jako dobar posao i stvarno spavamo kao bebe. I hvala ti Milakoviću na to. Sve za momčad. Kada treba dati sve za momčad, nitko nema više ideje od kondicijskog trenera Pere Kuterovca. Pazite da vam ne ispadnu male mošnjice i da on to snimi. S Kuterovcem igrači nikad ne znaju što ih čeka. Pero je potpuno lud. Tako je radna atmosfera, tu ima i što nije baš za kamere. Sigurno ima i svađa, i psovanja, i napadanja. Bez zajebance ti govorim, šta si glob tako? Svi beštimaju u sebi na glas njemu. Ajde, debeli, valjaj se. Da izvaljaj taj trbuh, Bog te evo, možda ti bude manji. 100 puta se posvađamo i vičemo svašta jedan drugome. Pameti da sam ja tu, da ja tučem najjače na svijetu. Pa to je kurac od treninga, pa kakav je to trening? Pa to je za pičkice. Igrači znaju i to nije slučajno da je Hrvatska imala toliko uspjeha otkako se Kuterovac pridružio Barakudama. On odbija dignuti nogu s gasa čak i tokom turnira. Čobančići, ruke do pola, noge prekrižene. Op! Mislim da mu igrači toliko vjeruju da niko se ne pita da li je to dobro ili nije dobro. Uz njegovu zezanciju puno toga mi napravimo, a da ne znamo i da smo napravili, jer nas on tako navuče. Dobude, moram držati ravnotežu, razumije? Kakvu ravnotežu? Pa između kitova i normalnih, da napravimo balans. Aj, plivaj. I onak to ne razumiješ šta ti ja govorim, aj, rajfu. Pa kak ću napraviti kad imam 13 kitova u ekipi, jebem ti mater? Mogu jedino napraviti mesnicu ovdje, niš drugo. S 3 pobjede na početku turnira igrači su nagrađeni rijetkim izlaskom u grad. Dobili su samo 3 sata, ali planiraju to dobro iskoristiti u kupovini u Mercinu. Panika me da me ne poreže u pičku mater, a dobro, valjda neće. Evo nas, tu smo u Mercinu, evo Luka se brije, nemoj pojma što treba to, pa ja Luka se bolje da im objasni na tursko, hrvatsko, italijansko, a očito mu ne ide dobro. Ovog rijetkog slobodnog popodneva posjeta Brijačnici otkriva perspektivu. U Turskoj, kao i u Hrvatskoj, olimpijski vaterpolo prvak može se lijepo urediti. Odlično, preživio sam, super, prezadovoljno. Luka Modrić. Luka Modrić, ja. Ali još uvijek neće biti nogometna zvijezda. Život u selu je monoton. Očajan, skroz dobar, prilično dosadan. I okej. Ovaj tim zna da je biti opušten veliki dio njihovog uspjeha.
Nama ovdje je fantastično. Hrana je dobra. Jako loša. Moglo je biti malo bolja. Pokušavamo naći neku zabavu. Pogledali smo 10 filmova. Igramo malo PlayStation. Rad, rad i rad. Poslušali svu muziku što imamo. Fino je, lijepo je. Sa ovim momcima nikad nije dosadno. Ovu grupu odlikuje jedna stvar. Svi se izvrsno slažu. Ima tu uzgodnih cura. Talijanke. Visoke i lijepo su građene. Talijanske cure. Baš zato su i nekako mi najdraži. To treba. Barakude pobjeđuju i došli su do finala bez jedne izgubljene utakmice. Opušteni su kao nikad. I figurativno, i zapravo. Današnji suparnik Španjolska, domaćin svjetskog prvenstva sljedećeg mjeseca, težak je protivnik. Ali prije nego što se uhvate Španjolske, dolazi jedna druga šansa za osvetu. Nikša Dobut se obračunava s Perom, kondicijskim trenerom. Današnja pobjeda dala bi Barakudama odličan momentum za odlazak u Barcelonu. A također bi izbrisala i gorku uspomenu nedavnog gubitka od Crne Gore. Ako danas uspiju osvojiti zlato, učinit će to bez svog glavnog trenera Ivice Tucka, koji je dobio crveni karton na polufinalnoj utakmici protiv Italije. On će utakmicu morati gledati s tribina. Deset mjeseci prije, nakon epske olimpijske pobjede u Londonu, legendarni Ratko Rudić i neki veterani su otišli. Za ostale članove zlatne generacije putovanje od tada bilo je daleko od blagog. Jedino što brani je ovo. U Mersinu utakmica je započela sa golom Španjolaca. Vrijeme, ajde Sandro, ajde sam, Sandro! Ulazi, može! Možeš, Petre! Ali Barakude su brzo odgovorile sa svoja dva. Vadi Petra, vadi Petra, alo! Pazi, sredina, Joke! Nisko, nisko! Za Ivicu Tucka frustracija što sjedi na tribinama bila je samo složenija s time što je vidio sa svog sjedala. A nemoj, free players, no one, Žele! To baba nešto sve, pazi ga! Zašto, ma zašto? A daj! Hej! A daj! Ajde! Pazi njega! Utakmica je bila prilično izjednačena, ali je Hrvatska održavala prednost od samog početka. Napokon u Turskoj nova generacija sazrijeva. Bila je to smjena straže, rezultirajući s novim glavnim trenerom i promjenom više od trećine momčina. Još ima vremena, Lijevo! Svi su oni morali održati, ali i prestići zlatni standard. Ajde gore, ajde Petre! Suočeni s promjenom u bazenu, malo financijske pomoći i čežnjom za priznanjem, ovaj tim je ostvario najteži izazov u sportu. Oni su proširili dinastiju. I više od toga. Uspjeli su što niti jedni njihovi slavni prethodnici nisu. Osvojili su mediteranske igre. Usprkos svim sumnjama, metežu i nedaćama, usprkos velikim promjenama, jedna činjenica je ostala nepromijenjena. Uspon na postolje s ponosom i strasti. Za njihov sport, njihovu domovinu. Ovo je Hrvatska. Ovo su vaše Barakude.
Ljeto 2013. godine će se pamtiti po mnogim stvarima. No povijest će zabilježiti tu godinu kao godinu novih početaka. Bilo na bolje ili na lošije. We recognize the journey that you have traveled, and you will be a beacon of hope for your neighbors in this part of Europe. Kad se ova država popela na svjetsku pozornicu kako bi se predstavila novim europskim partnerima, samo je jedna osoba bila logičan izbor za predstavnika sporta ove sportom zaluđene nacije. Ratko Rudić. Od sutra započinjemo novu sportsku utakmicu u kojoj želimo i u okviru Evropske unije da budemo najbolji. I dok je ovaj čovjek utjelovljenje uspjeha u vaterpolu ponosno predstavljao hrvatski sport, njegovi su se sad bivši reprezentativci pripremali za nadolazeće svjetsko prvenstvo. I to kod EU susjeda, u Sloveniji. Količina gibanja ili momentum, Ne do kraja, kratko. Tup, kratko. fizikalna je veličina i definira se kao sposobnost objekta da se kreće unaprijed zahvaljujući svoje masi i brzini. U danima prije puta u Barcelonu i reprezentacija se kreće u pravom smjeru. No njihov izbornik dobro zna da sportska sreća itekako može biti kratkog vijeka. Ono što uvijek naglašavam, nadam se da će nas zaobići ozljede. To je ono što je vrlo bitno. Nemamo prevelik fond igrača da se možemo bilo koga odreći. I ako tako bude, znači ako nas zaobiđu ozljede uz ovako dobar rad, mi vjerujemo u dobre rezultate. Dobri rezultati od početka, ponavljam, su ti da Hrvatska ostane u vrhu svjetskog vaterpola. U ovom sportu je sačuvati zdravlje, lakše reći nego ostvariti. Maro Joković liječi ozljedu ramena koja svakim danom izgleda sve gore. S druge strane, njegovom suigraču Pavlu Obradoviću probleme stvaraju bolovi u koljenima. Evo, bio sam na pregledu, imam problema sa oba dva koljena. Operirao sam 4 puta, 2 puta jedno, 2 puta drugo koljeno. Sad me ponovo to smeta. Odlučili smo to pogledati da vidimo što se događa. Iako su Joković i Obradović dobili odobrenje da se pridruže reprezentaciji u Barceloni, vijest koja stiže Ivanu Buljubašiću je sve samo ne pozitivna. Već sam se tjednu pun opseg imamo. Ruka mi je ostala u jednom čudnom položaju, gdje protivnički igrač se zarotirao u suprotnu stranu i tu sam osjetio taj herc u ramenu. Ruka gori mora ići više, jednostavno mora. Na kraju se uspostavilo da je problem u odvajanju labruma. Znači, u ovoj fazi nema šta izgubiti, znači mora se polako i svaki dan pomalo, nema ograničenja. Željko. A najveći problem u tome što ne može sam ceriti, nego ga treba operativno spojiti nazad. Do sutra. Sad evo, trenutno najveći problem je što je povratak jedno 3, 4, 5 mjeseci, ovisi o tome kako se bude to razvijati. I dok se Barakude odlaze boriti s najboljima na svijetu, jedan od njih mora ostati kod kuće i borbe gledati na malom ekranu. Zovu je grad snova, no posebno ljeti Barcelona se može opisati i kao grad bogatstva. Grad bogat poviješću, umjetnošću i pun života. I naravno pun poštovanja i ljubavi za svoj nogometni klub i njihovog heroja. No ovog mjeseca Leo Messi ima društvo. U njegov grad stigao je najbolji vaterpolist na svijetu. Iako gotovo neprimjećen. Mi nismo zakinuti to što možda nas ima manje po novinama. To nama više odgovara, da mi to želimo, mi bi vjerojatno i mogli biti tu sad stalno iskakati iz paštete, što se kaže, ali volimo mi svoj mir više od ičega, zato i igramo vaterpolo, nismo se odlučili za neki od spektakularnijih sportova. Nama ovo paše. Izgleda da tim gušta i u paelji dok uvježbava trbušni ples. Za igrače prestaje zabava i počinje ozbiljan posao. Ali prije toga još malo nekonvencionalnih metoda Pere Kuterovca, kondicijskog trenera reprezentacije. Dječji bazen dodatno šokira, ali poboljšava cirkulaciju i ubrzava oporavak nakon teškog treninga.
Nisam u zatvoru, Bog te malo. Iako su se igrači smrzli u dječjem bazenu, bilo im je poprilično vruće u onom velikom. Josip Pavić! U 4 početne utakmice svjetskog prvenstva, Barakude pokazuju da su njihova spremnost i njihov momentum neupitni. Reprezentacija je prvenstvo započela pobjedama protiv 2 sjevernoamerička rivala, SAD-a i Kanade, da bi nastavila u istom tempu protiv 2 reprezentacije s južne hemisfere. Prvo su demolirali Južnoafričku republiku s 19:0, a potom uništili Novi Zeland s 21:4. Olimpijski su šampioni ostavljali trag i svi su htjeli čuti što to Barakude imaju za reći. Život i rad vaterpolo reprezentativca nadilazi plivanje u bazenu. I dok reprezentacija ulazi u četvrtfinale s Australijom, Barakude prvo moraju proći doping kontrolu, a onda ih još čeka intenzivan i ozbiljan sastanak pripreme. Znači, mi ne možemo dozvoliti da idemo protiv takvih ekipa, nekakvu jurnjavu, nekakvu dažine, potezanje. To nije naš stil igre. Naš stil igre je vaterpolo, zato jesmo najbolji na svijetu jer igramo vaterpolo. Australcima šta njima? Pa odgovara nekakva jurnjava, potezanje, skrika, vika, balama i da su oni tu ekipa koja nama može pružiti nekakav određen napor. Na tome moramo znati što želimo, moramo imati kontrolu napada, kontrolu gubljenja lopte, agresiju prema protivničkoj obrani, agresiju prema protivničkom igraču, prema protivničkom golu. To je ono što moramo imati, o čemu moramo cijelo vrijeme razmišljati. Jer u redu, samo toliko je. Australci znaju što ih čeka. Njihov je izbornik Hrvat, Dubrovčanin Elvis Fatović. Za nas je ova utakmica sa Hrvatskom bonus. To je jedina naša prednost u odnosu na Hrvatsku, da smo mi apsolutno neopterećeni, a normalna stvar da ćemo u toj jednoj utakmici pokušati. Ako možemo iznenaditi, Hrvatska ima prednost, ali jedna je utakmica i mi ćemo pokušati sve. Danas nema mjesta za pogreške. Gubitak od Australije znači bi povratak Barakuda kući uz najlošiji međunarodni rezultat u proteklim godinama. A odmah je na početku bilo jasno da je Australija na puno boljoj razini priprema od njihovih susjeda, Novog Zelanda. Talent i vještina mogu vas dovesti do određene točke u igri. I iako su Australci jasno bili slabija strana ulazeći u utakmicu, njihova je taktika radila protiv olimpijskih pobjednika. No iskustvo je neprocjenjivo u ovakvim situacijama i hrvatske zlatne Barakude krenule su snažno i osigurale gol za golom u četvrtoj četvrtini, u samo 2 minute do kraja. Na kraju je međutim Australija imala loptu u izjednačenoj utakmici s nekoliko sekundi do kraja i šansom da odigraju veliki preokret. I dok je sat pokazivao samo 2 sekunde do kraja, samo je stativa iza golmana Josipa Pavića spasila Barakude od sramote preranog odlaska s natjecanja. Dobivši drugu šansu za život, Barakude su otvorile produžetak s lekcijom u strategiji vaterpola. No međutim, Australci su odreagirali munjevito i vratili svojom raketom. U završnim trenucima igre Hrvati su ovaj put imali loptu i ponovo je stativa asistirala da Barakude osvoje pobjednički gol. Bez obzira na upozorenja svog trenera, Hrvati su pali u zamku Australije i jedva preživjeli kako bi otišli u polufinale. Teško, strašno sa Australijcima, ušli smo u ritam neki glupi njihov. Ono što smo znali da ne smijemo, neko plivanje, divljanje, to njima odgovara. Najbitnije je da smo se uspjeli smiriti i ne stvarati nervozu jedni drugima prilikom vodstva od 2 razlike, kada je već bilo pred kraj utakmice i uspjeli smo se smiriti. I vratiti se sa 5-3 u zadnjoj četvrtini mogu samo velike ekipe i nadam se da će nam ovo poslužiti, a neće odmoći. A tko očekuje Barakude u polufinalu? Višegodišnje čudo, Mađarska. Ali prije toga izlazak u grad, kako bi se barem malo opustili i nakratko uživali u društvu prijatelja.
Dok se igrači zabavljaju u društvu trenera Australije Elvisa Fatovića, njihov bivši trener i sadašnji sportski direktor Ratko Rudić opušteno uživa u svojoj novoj ulozi ambasadora ovog tima, u španjolsku kuhinju i sangriju. Za Rudića ovo su potpuno drugačiji trenuci. Uz veliku polufinalnu utakmicu koja očekuje njegov tim, on ne može puno toga napraviti, osim uživati u svom novom životu bez stresa. A ako ove noći tražite napetost, ne trebate gledati dalje od hotela igrača. Sandro mora leđima ovdje otići. Leđima primiti loptu i gurati njemu loptu ili će otvoriti prostor. I gotovo, to je to. Kasno u noć glavnom izborniku Ivici Tucku pridružuju se i Perica Bukić, izvršni direktor HVS-a i pomoćni trener Ivan Asić. Dok se pripremaju za utakmicu s Mađarskom, prvo je potrebno analizirati sve greške koje će im pomoći nešto novo naučiti iz utakmice s Australijom. Na ovoj razini posvećenost detaljima ne smije se uzeti zdravo za gotovo. Srce je ljeta i Barcelona juri 100 milja na sat, 24 sata dnevno. Svake godine srce Katalonije pozdravlja milijune posjetitelja toga grada. Ali ovaj mjesec također pozdravlja i vaterpolski svijet. Obožavatelji iz cijelog svijeta došli su ovamo kako bi proslavili svoj omiljeni sport. U vaterpolo verziji vlastiti svjetski kup. Iz dana u dan zemlje se bore za pravo zvati se svjetski prvak. Timovima iz Sjeverne Amerike, Europe, Azije i Oceanije stigli su navijači koji će učiniti sve što mogu kako bi svojim igračima bili podrška. Niti jedan glas ovdje ne prođe da ga se ne čuje, uključujući i jedan iz vlastitog nam dvorišta. Stigao je dan polufinala. I dok se Hrvatska bori protiv Mađarske, naši susjedi s juga, Crna Gora, borit će se s našim zapadnim susjedima Italijom. To priprema za finale. Među navijačima u Barceloni raspoloženje je pozitivno i veselo. Ali u Zagrebu, za člana tima Ivana Buljubašića, sljedećih 60 minuta biti će vrlo bolno. Nema favorita u ovoj utakmici. Obje momčadi su ravnopravne i najmanja nepažnja mogla bi značiti sudnji dan za jedne i za druge. No već na samom početku Hrvati su ti koji će pronaći mrežu 2 puta za rano vodstvo od 2:1. Kao što se i očekivalo, obje momčadi imale su odgovore za onu drugu i prva četvrtina bila je prepuna okršaja naprijed natrag. I niti jedan tim nije popustio niti milimetar. Barakude su definirale vaterpolo uspjeh u posljednjih 6 godina, ali Mađarska kao zemlja je vaterpolo. Iz generacije u generaciju oni su višegodišnji favoriti na svakom turniru u kojem igraju. Večeras bilo je odmah očito da olimpijske pobjednike Barakude čeka jaka borba. I do poluvremena Hrvatska se još jednom našla s 2 gola u minusu. Nakon olimpijskih igara Barakude su izgubile 5 od svojih 13 igrača zbog umirovljenja. I uz činjenicu da Ivan Buljubašić trenutno sjedi u kafiću u Zagrebu, to sada znači da je više od pola momčadi novo na čelu s novim trenerom. Na mnogo načina to što su došli i do ove točke je već veliko postignuće, ali nemojte to reći ovim igračima. Oni se ne nadaju zlatu ovdje u Barceloni. Oni to očekuju. No uz 2 gola manje Hrvatska si ne radi nikakvu uslugu. Promašeni kazneni udarac nastavio se uz još propuštenih prilika i odjednom im je igra počela curiti kroz prste. Koliko god da su se trudili, Barakude se nisu mogle oporaviti od 2 gola razlike i odjednom je počelo ponestajati vremena. Još jedan kazneni udarac za Hrvatsku bila je još jedna izgubljena prilika. I baš kada se činilo da je sve gotovo, nije bilo.
S 3 gola razlike i samo nekoliko minuta do kraja četvrte četvrtine, Hrvatska je krenula u jedan nevjerojatan niz, s golom nakon gola. I u samo minutu do kraja napravili su nemoguće. Obrisali su razliku od 3 gola protiv jedne od najboljih momčadi na svijetu. Ali na kraju Mađarska će imati zadnju riječ. I s tim golom bilo je gotovo. Mađarska odlazi u finale. I najbolje što Hrvatska sada može osvojiti je brončana medalja. Mala utješna nagrada za skupinu igrača koji su navikli zadovoljiti se s ničim manjim od zlata. Duga vožnja autobusom natrag u hotel dala je ovoj grupi zlatnih barakuda vremena da osvijeste činjenicu da oni više nemaju pravo sebe zvati najboljima na svijetu. Za 2 dana Mađarska i Crna Gora borit će se za tu čast. Sve što je ostalo za ovaj tim je utakmica s Italijom i nada da će završiti na 3. mjestu. Barcelona nosi naziv grad snova i sa svojim spektakularnim noćnim fontanama nije ni čudo da milijuni ljudi odlaze iz ovog grada svako ljeto uzbuđeni i nadahnuti. Jedan od najvećih izazova svakog profesionalnog sportaša je da se ponovno digne nakon doživljenog surovog i emocionalnog razočarenja. Ovi ljudi žive u svijetu u kojem je pobjeda sve. U konačnici to je i razlog zašto igraju ovu igru. A sa svakom utakmicom dolazi i nova prilika. Danas Barakude kreću u ovu utakmicu za brončanu medalju i priliku da grade dalje na ostavštini hrvatskog vaterpola. Nešto što znači sve ovom timu. Zadnji put kad je Hrvatska igrala za medalju bilo je to na velikom internacionalnom natjecanju. Bio je to London. Bile su to olimpijske igre. Igralo se za zlato i protiv Italije. Danas će boja medalje biti drugačija, ali su ulozi i dalje veliki za ovaj tim Barakuda. I već je na početku bilo jasno ko je od ova 2 tima ušao u igru s namjerom da završi jako. Od prve četvrtine rezultat nikada nije bio upitan. Zadnji svjetski prvaci i trenutni olimpijski prvaci nikako se nisu mogli dozvoliti da potonu i predaju ovu priliku da još jednom stanu na pobjedničko postolje. Igrajući protiv svjetskog tima u Azzurri, Hrvati su igru učinili naizgled laganom, odskočivši odmah na vodstvo s 5 golova razlike. I nikada se više nisu okrenuli natrag. Uz prikaz sjajnog vaterpola, Barakude su završile ovo svjetsko prvenstvo sa 6 pobjeda i samo 1 bolnim porazom. Ali danas nije bitan poraz od 1 gola protiv Mađarske. Danas je dan pobjede. Dan da se proslavi još jedno poglavlje u dugačkoj povijesti hrvatskog vaterpola. Brončana medalja je njihova. Oni su odrasli muškarci koji igraju dječju igru, pa nije niti čudno kada u ovakvim trenucima dijete u njima izađe na površinu. Ovi mladi muškarci treniraju cijeli svoj život, uz nebrojene sate teškog rada, za trenutke poput ovog. Za trenutke na pobjedničkim postoljima diljem svijeta. I iako pozicija na postolju nije ona koje su se nadali,
ipak su ponos cijele nacije, još jedanput. Ovo je nepoznat teritorij ovim mladim barakudama. Tu se ne osjećaju baš ugodno, odnosno osjećaju se kao ribe izvan voda. No oni su pravi predstavnici vaterpola i jedna od njihovih dužnosti je da taj sport i promoviraju. Osvijeste javnost o tome u kakvom je stanju. A vaterpolo u Hrvatskoj treba svu moguću pomoć. Hrvatska vaterpolska reprezentacija, iako je najtrofejnija hrvatska reprezentacija i najtrofejniji hrvatski sport, nažalost u javnosti nema još mjesto koje bi trebalo imati po rezultatima koje ostvaruje. Snimili smo brojne fotokampanje, kalendar, brojne TV priloge koji uključuju i odlazak u shopping, odlazak na ronjenje, dakle sve nekakve stvari koje će igrače prikazati u javnosti onakve kakvima ih do sada nisu vidjeli, a za što vjerujemo naravno da će pomoći popularizaciji i sporta i reprezentacije. Šta su ovi sad došli, šta nas sad malo ste pozirali, ja? ali kasnije jednostavno navikneš da su tu i u slačionici s nama i to, postali su dio nas. Bilo je dosta i smiješnih situacija i raznih anegdota, ali evo, više mi nije teško ni skinuti se pred kamerom, niti pokazati vlastiti dom ili vlastito ljetovanje, jer znaju da će to u konačnici pomoći njima samima. Stigli su dečki u gačicama. I sam probir lagano. Izlazak iz sigurne zone za neke znači i okušavanje u drugim sportovima. Elitni sportaš Josip Pavić prvi puta se okušao u jednom od elitnih sportova na svijetu, golfu. A Nova TV bila je tamo da sve zabilježi. Došao sam na golf zato što su me prijatelji uvjeravali da je stvarno vrhunska rekreacija i odličan odmor. I ovaj put sam stvarno uvjerio da to je uistinu tako, jedan sport koji me stvarno na prvu već oduševija i uvjeren sam da ću još dosta puta doći igrati. Golf je poznat po mnogočemu, a posebice po tome da je riječ o jednom od najskupljih hobija na svijetu. Čovjek bi pomislio da to nije problem za vrhunskog profesionalnog sportaša poput Josipa Pavića, koji je uz to jedan od najboljih na svijetu. Ako nema u glavi, ima u nogama. Nažalost, ovaj igrač mladosti svoju plaću od zagrebačkog kluba nije primio više od godine dana. Takva situacija tek je dio većeg problema vaterpola u Hrvatskoj. Film je napravljen onako drugačije. Vide ljudi koliko mi u biti ulažemo tu truda, napora i svega, koliko odricanja. Nije toliko baziran isključivo na sam sport, utakmice i to sve, nego onako ono sve što prati to i mislim da je stvarno dobar i da će ljudi stvarno gledati drugčijim očima na sve to sada. Dobre vijesti za Pavića i njegove suigrače izgleda konačno stižu. Nakon osvojene zlatne medalje na mediteranskim igrama, gradonačelnik Zagreba javno je obećao Josipu Paviću da će se pobrinuti da on, kao heroj Hrvatske, napokon bude adekvatno zbrinut od strane svog zagrebačkog kluba. A mom Paviću i dečkima, odnosno svim dečkima, posebno njemu kažem da ćemo 8. sjesti, da ćemo dogovoriti onu stvar da ti nama ne odeš iz Zagreba. Pa dobro, bilo je stvarno dosta tih obećanja do sada, ali nikad ovako nešto nije bilo konkretno i da su stali stvarno doslovno svi najvažniji ljudi iz grada uz ovaj projekt. S obzirom da je situacija toliko ozbiljna, maltene kritična u mladosti, ja sam odlučio da stanem na čelo i da riješimo taj problem. Na početku prošle sezone, kad smo vjerovali da će biti bolje, na kraju nije ispalo. Ispalo je potpuna katastrofa što se tiče toga financijskog dijela. Smo odlučili kako god bilo, izdržat ćemo jednu sezonu tu do kraja. I ako smo Cibonu sanirali, koja je bila 3 puta u većem dreku, da bude vulgaran, onda mladost moramo isto sanirati i pomoći ovim dečkima. Ja sam prije govorio da sam optimist, da vjerujem i sad sam stvarno potpuno uvjeren da će to biti dobro i optimizam je sada stvarno samo još narastao. Ja mislim da mladost to zaslužuje. Nedostatak financijske podrške žalosna je svakodnevica za vaterpolo svijet u Hrvatskoj, čak i kad je riječ o zlatnim olimpijcima iz Londona. Činjenica je to zbog koje su nezadovoljni svi članovi HVS, a posebice predsjednik Saveza i nekadašnja velika vaterpolo zvijezda Perica Bukić. Bukić smatra da bi hrvatska vlada i Hrvatski olimpijski odbor trebali bolje brinuti o barakudama. Vrlo osjetljiva tema o kojoj bi se dugo moglo debatirati. Sustavno ne postoji način financiranja sporta da se zna, ok, Hrvatska sa svojim mogućnostima može skrbiti o ovih 5, 10, 15 ili 50 sportova. Sport ne dobiva ništa iz državnog proračuna. Vlada Republike Hrvatske, koja, da li direktno, da li preko igara na sreću, Hrvatski lutrije i tako dalje, Olimpijski odbor financira, neću se puno prevarati ako kažu, nekih 90% budžeta. Ono što sport dobiva i što dijeli su
sredstva prikupljena od igara na sreću, a igre na sreću se dobrim dijelom zapravo i koriste sportom i sportskim rezultatima. Ako vlada daje taj novac Olimpijskom odboru, onda bi trebala dati nekakve naputke na koji način vlada želi da se taj novac dijeli. Kad uzmete državni proračun Republike Hrvatske, na poziciji sporta nećete dati ništa. Mislim da bi hrvatske reprezentacije trebale biti nacionalni interes. Ili nisu, to napokon neko treba reći. Svi oni koji su relevantni za hrvatski sport bi trebali sjesti zajedno i definirati taj nacionalni interes i onda definirati i metode pomoću kojih se može sportu osigurati više novca. Budimpešta je puno više od glavnog grada Mađarske. Ona je i političko, kulturno, industrijsko i trgovačko središte države. A ovog srpnja taj grad od 3,3 milijuna stanovnika ujedno i središte europskog vaterpola. Ako je ikada postojala država koja je sinonim za neki sport, to je Mađarska za vaterpolo. Zapravo i priliči da aktualni svjetski prvaci budu domaćini europskog prvenstva u vaterpolu i ugoste najbolje na ovom kontinentu. Barakudama je pritisak s kojim će se Mađari nositi ovog srpnja vrlo dobro poznat. Naime, prije 4 godine upravo je Zagreb bio domaćin europskog prvenstva u vaterpolu, a naša je reprezentacija osvojila zlato. Da bi Hrvati mogli ponoviti taj podvig, prvo moraju proći skupinu smrti, u kojoj se nalaze Mađarska, Španjolska i najveći nam protivnik, Srbija. Skupinu prolaze samo 3 reprezentacije. Nakon neriješenog rezultata sa Španjolskom, današnja utakmica sa Srbijom ima dodatnu težinu koja nadilazi uobičajen značaj sučeljavanja sa Srbima u bazenu. Milica! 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 Na današnjoj utakmici svoje će starije kolege prikladno bodriti juniorska vaterpolo reprezentacija Hrvatske. No i uz njih će srpski navijači brojčano značajno nadjačati one hrvatske. Nažalost, ponovno kao i na mnogo utakmica prije. Serbia, the best country in the world! Srbija mora bude kako hoće. Evo ja kažem, bit će 8-5 za Srbiju u finalu, Srbija-Mađarska. Ovo je borba dvaju evropskih prvaka. Nakon osvojenog prvog mjesta hrvatske reprezentacije u Zagrebu 2010. godine, Srbija je zasjela na pobjednički tron u Nizozemskoj u 2012. Uz Mađarsku i Crnu Goru ove su dvije reprezentacije favoriti prvenstva i obje se bore kako bi izbjegle moguću preranu eliminaciju. Obje momčadi neprekidno su plivale lijevo-desno i niti jedna nije davala mogućnost onoj drugoj da ostvari veću prednost. Od samog početka utakmice bilo je jasno da nijedna strana neće dati onoj drugoj da dođe do daha. Sve je izglednije da ponovo imamo šansu izjednačiti i tada vrlo vjerojatno i dobiti utakmicu, kao i toliko puta do sada. Za Barakude, nakon pobjeda utakmica s Njemačkom i Francuskom i izjednačenim rezultatom protiv Španjolske, pobjeda danas jamčit će mjesto u sljedećem krugu, ali gubitak bi mogao značiti katastrofu. I na kraju, nakon što je Petar Muslim izjednačio igru na 8-8 s 4 minute do kraja, niti Hrvatska, niti Srbija neće uspjeti ponovno pogoditi mrežu. Barakude i dalje ostaju neporažene i, što je još važnije, zahvaljujući drugom gubitku Španjolske, napredovali su do četvrtfinala i bore se protiv Italije. Da, ovo je bio rat u bazenu. To je vrhunski vaterpolo i to je rat i ko preživi pričat će i to je to. Sad znamo da su otvorene velike šanse za proći dalje, tako da opet ovisimo sami od sebi. A prije je bila stvarno ogromna nervoza, jer utakmica je bila izuzetno važna, a sad je nekako zadovoljstvo jer smo još u igri. Možda da je u ovoj utakmici bio i Obradović, mislim da bi nam jako dobro došao, potrebna nam je ta njegova bomba s desnog vanjskog i evo, želimo da se što prije oporavi i da nam dođe što prije. Timski broj 1 izvan bazena i ključni igrač unutar bazena, Paulo Obradović Medo, na kraju je morao popustiti i otići na operaciju koljena. Za vrijeme prvenstva Medo je ostao u Cavtatu, a tim se nastavio boriti bez njega. Ispred Barakuda bila je četvrtfinalna borba s timom kojim su Hrvati dominirali u posljednjih nekoliko godina.
Talijani su momčad koju su Barakude porazili u Londonu za olimpijsku zlatnu medalju. Ovo mirno ljetno poslijepodne u Srednjoj Europi uskoro će se pretvoriti u bojno polje, u najdragocjenijoj vodi u ovoj zemlji. Pobjednik današnje utakmice suočit će se sa zemljom domaćinom, Mađarskom, u polufinalu Europskog prvenstva. Ovo je postala vrlo prepoznatljiva scena. Hrvati i Italijani bore se za pravo slavlje. No danas se nešto čini drugačije. Od samog početka bilo je jasno da je jedino osveta na pameti Italijana i da Barakude nisu svoje, one tipično dominantne. Dok su Azzurri djelovali oštro i odlučno, Barakude nisu bile sinhronizirane i od početka je izgledalo kao da se muče održati ritam s Talijanima. I iako je u prvoj četvrtini rezultat ostao podjednak, izgledalo je kao da put do još jedne medalje postaje sve teži i teži. Na početku druge četvrtine igra i dalje ostaje poprilično izjednačena, iako se nadmoć Italije sada već nazire kao konstanta. Kraj druge četvrtine dočekali smo s prihvatljivih 4-3 za Talijane i bez previše nerviranja. Nakon poluvremena izgledalo je kao da smo u igru ušli s nekom drugom snagom i željom. Vrlo brzo je Lončar iz okreta izjednačio na 4-4. No sreća je bila kratkog vijeka i već kroz par minuta Italija je ponovo povela s 5-4. I to samo zbog naših propusta, malih, ali bitnih. 2 minute prije kraja treće četvrtine, Sukno fenomenalnim udarcem izjednačava na 5-5. Talijani sad već predviđaju njima dobro poznat scenarij, poraz za vjerojatno 1 ili maksimalno 2 boda. I nikako nisu spremni prepustiti se. Previše puta im je važna pobjeda procurila kroz prste. S tribina budnim okom obje momčadi prati najveći trener svih vremena, legenda Ratko Rudić, koji sada priprema momčad Brazila za najveće natjecanje u 4-godišnjem ciklusu, Olimpijadu u Riju. Nakon izjednačenja na 6-6, vrlo brzo ponovo propuštamo nekoliko prilika, dok ih Talijani svaki puta iskoriste. No Barakude su mnogo puta znale iznenaditi baš u tim zadnjim minutama ili čak sekundama. No Talijani ubacuju petu brzinu i maksimalnu spremnost i koncentraciju. I Barakude nemaju mogućnost niti izjednačiti, niti pobijediti. Nakon nekoliko uzastopnih godina pobjeda i ponosnog predstavljanja Hrvatske na postoljima diljem svijeta, s osmijehom na licu i suzama radosnicama, Barakude odlaze poražene. Finalni rezultat 8-7. I dok Talijani napokon slave, nakon niza godina poraza protiv Barakuda, naši zlatni momci su vidno tužni i razočarani. Svjesni da smo mogli biti puno bolji, ali danas jednostavno nije išlo. Nažalost, izgubili smo. Nismo se nadali ovome, ali mislim da nismo i zaslužili danas proći dalje. Zasrali smo i izgubili utakmicu koju smo, ja mislim, trebali dobiti. Igrali smo nekako remekano za četvrtfinale Evropskoga i sad je razočaranje i tuga ogromna, ali evo, cijelo ljeto smo trenirali i na kraju i sve je stalo u jednu utakmicu koju su Talijani bili bolji i mislim da moj izraz lica govori sve. Užasno mi je žao što nismo uspjeli ostvariti taj drugi cilj, ući u borbu za medalje. Sad ovako vruće glave, definitivno nije ni momena za nikakve ocjene. Momcima jedino mogu zaista od srca čestitati, borili su se ko lavovi. Nažalost, fali nam Medo jako, fali nam povrijeđeni igrači. Šta je to? Idemo sad probati biti peti i biti pravi sportaši do kraja, to je to. Sve što im je sada ostalo je borba za 5. mjesto. Posao Barakuda i dalje nije završen. 5. mjesto je također vrlo važna pozicija jer osigurava siguran plasman na svjetsko prvenstvo 2015. Vrlo brzo moraju se vratiti u bazen. Ponovno izvući snagu za dobru igru i motivaciju. Jer čekaju nas Grci. Europsko prvenstvo u Mađarskoj trebalo je biti prilika da Barakude pokažu vaterpolo svijetu, da su unatoč gubitku od gotovo pola svoje momčadi s olimpijskih igara u Londonu i dalje momčad koju je teško pobijediti među najboljima. Umjesto toga ovaj turnir pokazao se puno težim i sumornijim, kao i vrijeme u Budimpešti ovog ljetnog jutra.
Za Josipa Pavića ovo je dan za gledanje polufinala, umjesto da se u njemu bori. Nepoznat teritorij i frustrirajuće pozicije za jednog od najnagrađivanijih vaterpolista na svijetu. Šta je? Nakon poraza od Italije, Pavić je rekao novinarima: ovaj šamar nam treba biti zadnje upozorenje. Ne treba padati sad u neku tešku depresiju. Iz ovoga se treba dignuti. Ma daj moj. Pavić i njegovi suigrači morat će se nekako dignuti i izboriti za 5. mjesto u utakmici s Grčkom. U pitanju je automatski prolaz u sljedeće svjetsko prvenstvo u Kazinu, u Rusiji 2015. Nositelji olimpijske zlatne medalje i nedavni svjetski i europski prvaci nikada nisu dali Grcima niti priliku. Umjesto pada u depresiju i poklanjanja utakmice, Barakude su se pojavile i preuzele igru od samog početka. Kada razgovarate s igračima i trenerima hrvatske reprezentacije, oni često govore o olimpijskom ciklusu, periodu od 4 godine između olimpijskih igara, najvažnijeg natjecanja za svaki vaterpolo tim na svijetu. Za naše Barakude, oni su sada na pola tog ciklusa i doživjeli su i uspone na postolje i padove zbog preranih eliminacija. Ali svi znaju da će ih se na kraju ocjenjivati po onome što će uspjeti napraviti u Riju 2016. Sve u svemu sad na kraju, 5. mjesto, nismo osvojili medalju, plasirali smo se direktno na svjetsko prvenstvo, što je velika stvar, jer ne moramo, izbjegli smo 6 do 8 utakmica kvalifikacija. Pa ja smatram da je ovo dobro upozorenje za ove 2 godine koje nam slijede do Olimpijade u Riju, koja je u biti glavni cilj i gdje ova momčad treba biti na vrhuncu, ja sam uvjeren da će biti. Upozorenje da se svi moramo malo više staviti, i savez, i vodstvo, i svi trebamo biti u funkciji toga da dišemo kao jedan, da jednostavno napravimo sve što je u našoj moći da u Riju budemo najbolji. Želim da budemo zdravi, želim da budemo kompletni, želim da Hrvatska bude najbolja. U Rio idemo u borbu da pokušamo braniti zlato. Nema tu skrivanja, nema od toga bježanja. Šta volim reći, nekad pobjediš, a nekad naučiš. Ja se nadam da ćemo naučiti iz ovog poraza nešto i da ćemo uspjeti stisniti redove i nekako oformiti to da budemo stvarno jedna snažna reprezentacija koja će igrati u Riju glavnu ulogu. Mi smo tu, mi smo vrlo blizu i mi smo dobri. Mi jesmo kvalitetni, pogotovo prva sedmorka. Sad ostaje na nama svima da zajedno radimo, da damo sve od sebe i to je, u sportu je olimpijada svetinja i tu se apsolutno sve stavlja po strani radi toga. Nadam se da će okosnica ekipe biti ova ista i da će se mladi igrači još napredovati te 2 godine do olimpijade i da ćemo opet imati tim koji će konkurirati za veliki rezultat. Mislim da hrvatski vaterpolo sigurno plovi svojim putem i da ćemo uživati u igrama i pobjedama još čitav niz godina. Znači, medalja u Rio de Janeiro, apsolutno. Zlato se uvijek nadamo, inače ne idemo na prvenstvo. Ovo su vaše Barakude. Borac, ako mi ne obrišete ove psovke, naću vas u Zagrebu i ubit ću vas sve. A mi u prvu. Sad ih pratiš lagano, to. Ajde, Jota!